Evo nas stigli smo, parkirali smo se ovdje kod bojnog kuka. Znači ovdje je bojnac. Evo vidite. I sad krećemo ovdje na uspon. Kao i uvijek pokrenut ćemo našu komut rutu. Evo vidite ruta. Bojnac. Vrh broj 99. Navigation. Evo ga. Pa gotovo smo kod samog početka. Vidite. I sad idemo. Evo ovdje se mimoilazimo, vidite, s putnicima. Krava i tele. Idemo. Ovdje na početku vam je sve se ide po putu. Oko nas je velebit zelenilo. Nema uopće kamenja za sad. A ono gore je valjda taj Boeing kuk, vidjet ćemo. Idemo još malo po ovom putu. Vidite kako je velebit ovdje kod velikog rujna. Pa ćemo onda vidjeti dalje. Evo nas kod raskrižja, vidite, lijevo i desno se može do Bojnog kuka. A mi ćemo napraviti krug, ići ćemo lijevo i onda ćemo se vratiti ovim desnim putem. A stižemo ovdje iz velikog rujna. Vidite. A vrh Bojnog kuka, a ne znam točno, pretpostavljam da bi mogao biti ovdje gore. To bi mogao biti Bojni kuk, ali vidjet ćemo. Sad smo već sve bliže. Evo i malo da vidite velebit još opet. Opet velebit. Evo ima još i viših vrhova. Mi sad idemo znači tim ovdje ovim lijevim putem. Ovaj Boeing Cook je u biti stijena koliko smo vidjeli. Ali sve ovo gdje prelazimo je puno zelenila. Cvijeća, znači u biti priroda. Evo ovdje čak imamo i šumske jagode. Ne znam kako da vam pokažem. Evo ovdje su jedne. Ovo su ovdje. Vidite. Šumske jagode. Pa ih ima ovdje. Znači puno je zelenila i uopće nema stijena. Vjerojatno samo jedan manji dio su stijene. Sve je ostalo zelenilo. Evo, ovako šuma i zeleno. Idemo dalje. Stigli smo na jednu, a recimo ravni dio visoravan. Ovdje malo ispod Bojnog kuka. Te kukove. Ne znam koliko će se vidjeti. Jako su bijeli, ali sunce je baš iznad njih. Trenutno. Tako da bi vam sunce moglo smetati. Ovdje sad ovaj jedan dio je gotovo pa ravno. Ovdje je ravno. Mislim da smo sve bliže. Iako ne znam, vidim na karti sad nekakvo spuštanje. Ako je to točno, onda možda i nismo tako blizu. Ako se još moramo penjati. Izgleda da ćemo uskoro imati pogled na more. Prema dolje. Evo, već se malo vidi more. Pa ćemo vidjeti kad stignemo dolje. Idemo dalje. Nalazimo se ovdje ispod masiva.
Sad ću vam pokazat. Evo, gore je stijena. To je valjda Boeing Cook. Samo me zabrinjava što se mi spuštamo. Kud ćemo se to penjati da dođemo na vrh. Ha, eto, idemo. Idemo ovdje s oznake, vidite, planinarske. Pa idemo. Do Boeing Cooka. Do Radkića, veliko rujno lijevo, stari grad desno. Evo, ovdje se može do velikog rujna. A sad ovdje vidite natpis Boeing Cook i gore vidimo Cook, ali to nije vrh. To ne znam zašto je natpis. Jer ovdje je smjerokas. Tako da idemo dalje. Ovdje baš jako puše vjetar. Evo da vidite gdje se sad nalazimo. Evo ga. Dolje su stijene. More. A mi moramo sad negdje ovdje gore. Vidite oznake na kamenju. Gori su vrhovi iznad nas. Evo ga. Pa idemo dalje. Odustao sam od ovog puta. Pa ovdje gore sve vidim sajle. To je više penjanje nego planinarenje. Tako da ovim putem sigurno ne idem gore. Iako je na ruti, ali... Pa vidite kak je to strmo. Tut ne idemo. Budemo vidjeli, tamo ima još kao jedan put do vrha. Pa ako se može njime, onda ćemo tim putem do vrha. A sad idemo ovdje dalje prema velikom rujnu. Ovo je stvarno čudo od vrha. Vidite. To nije sam tak za ići. Idemo dalje ovdje po oznakama prema velikom rujnu pa ćemo vidjeti da li je ta druga staza bolja. Idemo dalje. Ovdje se nalazi voda, znači poslije ovog Boeing Cooka. Gdje se ide gore? Evo tu voda. A nema je baš puno. Nešto u kapljicama. Evo piše voda. Vidite. To je znači voda. Ne znam, sve mi se više čini da ništa od Boeing Cooka. Onaj put je pristrm. Za ovaj drugi sam već dosta umoran. Ćemo morati odustati od pohoda na sam vrh. Još je i vjetar jak. Idemo dalje. Evo ovdje je drugi put do vrha. Probao sam malo gore se popeti, ali previše sam umoran. Prestrmo je, prejak vjetar puše. Još se moram vratiti do automobila. Tako da ništa. Odustajem danas u posjete babinom ovom. Boeing Cooku. Odustajem danas od posjete Boeing Cooku. Ne znam, doći ću neki drugi put i ići ću direktno samo ovom desnom stranom do ovdje, do puta za vrh. Danas sam radio cijeli krug i to je prenapuno.
vrh je puno strmi, spektakularni, teži nego što se to može na aplikaciji vidjeti. Tako da danas odustajem od bojnog kuka, idem natrag, pa možda dođem neki drugi put kad bude prilika. Evo, idemo dalje, vraćamo se. Vraćamo se bez da smo bili na samom vrhu. Baš i ovaj vjetar je užasan isto. Jak vjetar puše. Još i to će nas, gore bi nas moglo baciti, tako da ništa. Idemo natrag. Evo barem da vidite spektakularni pogled na dolinu, na veliko rujno, kad već nismo bili na vrhu. Ali morali smo odustati. Evo vidite kako to izgleda. Dolina travnata sa, ha, ima i kamenja. Evo pa idemo dalje, spuštamo se po kamenju. I ovdje je teško. Pa vjetar je stvarno jako, jako pojačao. Ovo je prvi put da sam odustao ispod samog vrha do uspona. Ali mislim da sam donio savršenu odluku. Jer vjetar je jako, jako pojačao, preopasno je. Vrijeme, kasno je. Nije ovo vrh kao što izgleda na aplikaciji, da je nekih, ne znam koliko, 200 metara uspona, neki normalni vrh. Ovo je ogroman uspon, ogromna stijena i vjetar je jak i kasno je. Nisam ja znao da je tako težak vrh. Ja sam ovo isplanirao kao drugi vrh u danu. Danas sam već bio na Anića kukovima. Znači isto težak vrh i morao sam sad odustati jer nisu uvjeti za uspon na sam vrh. Jednostavno sve se tako poklopilo. Težak vrh, jak vjetar, kasno u danu i drugi vrh u danu, što ja nisam planirao da je ovako težak, tako da morao sam odustati. Morat ćemo doći neki drugi put. Sad barem znam, jer napravio sam cijeli krug oko vrha. Znači sad znam, lijeva strana je jako, jako teška i zahtjevna. Lijevom stranom nemojte ići ako niste u formi. Znači, ovdje kad dođete od velikog rujna, dođete do raskrižja, ovdje ispod bojnica. I onda skrenite desnim putem, imate i sklonište, imate i pitku vodu i imate lakši uspon do vrha. Znači, puno bolje ići desnom stranom, a lijevom stranom idete ogromnim stijenama i zahtjevno je jako, jako. I onda dođete do vrha, do uspona na vrh, gdje su sajele. Znači više se penjate nego planinarite. Tako da lijeva strana nije uopće za planinare. To je više za penjače. Ako idete na Bojni kuk od velikog rujna, idite desnom stranom. Evo, to sam sad i ja naučio, tako da znam kad ćemo ići drugi put ovdje na Bojni kuk. Onda ću ići samo od velikog rujna, gore, desnom stranom i uspon dužim putem do vrha i povratak. I to ne smije biti vjetar jak. Znači morate ići kad su vremenski uvjeti povoljni. Jer ovo je puno teži vrh nego što aplikacija daje, ruta. Ruta daje nešto malo hodanja. Ne znam, 200 metara uspona ukoliko i to je to na vrhu. A zapravo uopće nije tako. Evo sad ste malo hodali sa mnom, malo smo se družili, čuli ste moje komentare vrha. Evo sad smo ovdje već blizu velikog rujna, dolje je livade, slonovi, dolje više nije opasno. Znači,
iz najopasnijih dijela smo se spustili. Tako da, dolje ćemo još vidjeti neku snimku, nešto ću vam snimiti. Ako ništa drugo, rutu koja je bez samog vrha. I to je to. Evo ga. Sad ste čuli kako smo završili. Barim da to vidite, kakva je ovo ljepota. A ovo što vidimo, to uopće nije Boeing Cook. To je samo stijena, samo uspon prije Boeing Cook. Tek nakon toga je prava stvar. Kako je tu lijepo, i krave tu slobodno šetaju. Znači, tu je divljina. Idemo dalje. Evo ga, stigli smo, vratili smo se opet ovdje do crkve. Znači, kao što sam rekao, morali smo odustati od vrha. Prejak je vjetar. Ajde, neću se šta vidjeti. Gasio nam se ovaj mobitel, da vidimo ovaj drugi, za rutu, evo ga. Sad ću vam ja pokazati rutu. Evo, vratili smo se opet na početak, a nažalost nismo bili jedino na vrhu. Vidite kako smo krug napravili, da točno se vidi. Krug. Evo, krug oko Boeing Cooka, ali nismo se popeli gore jer je prestrmo i prejak vjetar. Evo ga. To bi bilo to za danas, sad ćemo zaustaviti ovu rutu. Aha, da vam velim, sad ću vam reći koliko smo hodali. Dosta smo hodali. 1 sat i 40 minuta, 5,07 km. I 180 metara uspona, bez vrha. Znači, morali smo odustati od vrha. Evo, ako vam se video svidio, kliknite like, pretplatite se, nažalost danas je neuspješan video. Pogledajte neki od videa u mojem serijalu Svi hrvatski vrhovi i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!